Dobar večer, dragi radijski slušatelji i TV gledatelji. Danas, u ovom trenutku, sunce sjajno sja. Već se pojavljuju prvi izdanci vaših omiljenih voćnih, bobičastih i krumpirovih biljaka. Iz zemlje proviruju, a to znači da dolazi vrijeme dugotrajnih vrtnih i poljskih radova, što znači da ćete dugo vremena provoditi u pognutom položaju. Očekuju vas brojna saginjanja. Dugo ćete biti u pognutom položaju. To će naravno kod većine vas izazvati bolove u leđima. Trebam li vas zaštititi od toga? To je moja dužnost. Ne samo da trebam, naravno, obavezan sam. Zato ćemo danas, prijatelji, naučiti kako se saginjati, tako da ne samo dobijemo rezultat od tih saginjanja u obliku pune vreće vašeg omiljenog krumpira ili drugog ogrozda i jagoda, nego i da to bude korisno za vas. Zamislite da skupljate koloradsku zlaticu, a istovremeno trenirate svoja leđa, jačate ih. I nećete nakon toga morati nekoliko dana ležati nepomično i ponovno dolaziti k sebi. Do sljedećeg vikenda. Do sljedećeg odlaska na vikendicu. Poželjno je ići na vikendicu, naravno, možete ići i samo na roštilj, ali kad već toliko volite krumpir, toliko volite uništavati krumpirove zlatice i druge rajčice, onda će moj savjet danas biti za vas. Korisni. Dakle, gledajte, tijekom saginjanja, to jest odgovarat će i onima koji nakon bilo kakvog fizičkog napora, nakon saginjanja, nakon hodanja, osjećaju bol u leđima, u donjem dijelu leđa. Možda u donjem dijelu leđa, možda čak i u prsnom dijelu kralježnice, u području kukova, u području zdjelice. Negdje bolovi se šire u noge, a noge trnu. Sve je za vas, pažljivo slušajte. Pogledajte, ako tijekom saginjanja imate dovoljno dobar pokret u području kukova, tada se saginjete na ovaj način. U ovom uspravnom položaju, tamo gdje se spremate, gdje već počinjete raditi svoje, kome će to još odgovarati? Gljivarima. Evo i oni, vidite, gljivari tako hodaju po šumi. Evo kako idu. Ugledaju gljivu i već jure tamo. Eto, i njima će to biti korisno. Evo bljivara, pa hop, stao, pojeo bljivu. Dalje, orah, dohvatio, uzeo. Dalje, gledajte, ako se krećemo, tada uz zglobu kuka pri saginjanju i pokretu. Zatim, evo da vidite, gljivoliki ovako takve pokrete radi. Kralježnica mu se također prilagođava. Vidite ko je tamo, lisičarke, medene gljive. Sve će biti u redu. Ali ako se taj pokret ne događa dovoljno, tada se moramo savijati upravo u kralježnici. I brojna ta savijanja, ispružanja i pokreti u ovom navignutom položaju kasnije uzrokuju oštećenja kralježnice, preopterećenje zglobova, preopterećenje međukralježničnih diskova. Što učiniti? Pogledajte, domaći znanstvenici ne stoje na mjestu. Oni stalno otkrivaju nešto novo. Evo naše zdjelice. Evo zgloba kuka, evo bedrene kosti. Ovo je koljeni zglob. Ovo su nam kosti potkoljenice. Goljenična, lisna i stopalo ovdje. I ako se čovjek pri saginjanju uglavnom koristi pokretima u donjem dijelu leđa, u leđima. Evo, on se sagnuo i gleda. Aha, je li to muhara ili ipak otrovna gljiva ili je vrganj? I odlučuje ga probati. Evo ga, uzeo ga je. Hop, evo. I kuša ga. Ovako, on uživa u tome. Neke gljive možeš pojesti samo jednom. Ovo je jedna od njih. Evo, ova gljiva će sada biti pojedena. Evo. Leđe će ga boljeti nakon ovoga jer je cijelo saginjanje napravio pomoću mišića donjeg dijela leđa. Evo, mišići donjeg dijela leđa omogućili su mu da pokupi urod. Evo, a što je s tražnjičnim mišićem? On se u tom trenutku nije posebno naprezao. Prva opcija. Nije optimalna. Druga opcija. Drugi gljivar. Što je on napravio? Evo, to je zglob kuka. Ili nije gljivar, ili recimo kopač, vikendaš. Evo,
On je napravio pokret zahvaljujući... Zglob kuka. Ovako. Hop. Vidite? Op, ovako. I ovdje mu se mišići nisu isteljnuli, već su naprotiv bili u tonusu. Eto. I ovdje on, evo, što on drži? Grabje. Pljačka. Znači pljačkaš. I još se pritom smiješi. I sunce, naravno. Nije crno, ono je žuto. Izaziva sunčevu oluju. Poslije će boljeti glava. Njemu neće, on je stavio šešir za sunce. Sunčeva oluja. Drži se na velikom stražnjičnom mišiću. Ovdje je još i ekstenzor kuka. A donji dio leđa mu omogućuje da sve te pokrete izvodi s užitkom, bez boli. Ovaj ovdje onda pati 2 dana. Maže leđa mastima, pije tablete i umire od boli. Ovaj ovdje s užitkom u ponedjeljak ide na posao. Priča kako je pronašao neku leptiricu škatuljicu. Dakle, prijatelji, već sam vidio, također sam pričao. Kako napraviti ovako? Bilo bi dobro, zar ne, ako je sve jasno. Ali pokretljivost također neće svakome omogućiti da to ovako napravi. Ali svako od nas može koristiti glutealni mišić pri saginjanju. Za to je prva vježba. Aktivacija velikog glutealnog mišića. I povremeno ćete ovu vježbu trebati izvoditi i raditi. Pogledajte. Sjednemo na najbližu stolicu. Pronađemo stolicu. Ili neki tabure. Evo. Ovu elastičnu traku ovako stavimo oko koljena. Evo vidite. Noge raširite koliko vam elastična traka dopušta, tako da ne bude preveliko zatezanje. Evo, sjeli smo. Naslonimo se na stolicu. Uključimo televizor. I idemo. Ovako radimo ovaj pokret. Dakle, na ovaj način aktiviramo glutealni mišić. Pa kako ga aktiviramo? Opterećujemo ga da se malo napne. Kada nam koljeno ide u stranu, automatski se gluteus maximus i gluteus medius počinju naprezati. Loše, odnosno prelagano je. Raširite noge više. Uzmite tvrđu elastičnu traku. Stavite 2 trake ovdje. I napravite ove pokrete. Znači neka vaša noga zapamti ovaj pokret. Neka noga i glutealni mišić ponovno međusobno surađuju. Da gluteusni mišić kao shvati da može pomicati nogu u sljedećoj fazi. Pogledajte što radimo. Sljedeća faza je već ovdje. Stojimo, popravljamo hlače na ovaj način. Eto. I sada smo napravili ovaj pokret u stranu. Vidite? Naša noga je zapamtila ovaj pokret. Stražnjica je zapamtila. Možete ponoviti stojeći, ali to će biti malo teže. Dakle, da biste napravili isti ovaj pokret stojeći, nekima će biti lakše ako gumicu pričvrste iznad koljena. Nekima ispod koljena. I pokušajte također malo saviti noge ovako. I u stranu. Malo raširite. Vidite? Da ako savijene noge, čak i stojeći, mogu raditi ovakve pokrete. Tamo, amo. Tamo, amo. Evo. Eto tako. 1, 2. 1, 2. Evo, vidite? I sada, dok se naginjete, evo naginjete se i trebate malo saviti noge, rastegnuti elastičnu traku. Vidite? 1. Napravili ste taj pokret. Zajedno. Ovako. 1. Zajedno sa mnom. Ponavljam. I sada se počinjemo naginjati naprijed. Nagnuli smo se naprijed, ali i dalje držimo ovu gumicu. Evo. I vratili smo se u stojeći položaj i dalje držeći ovu gumicu. Ponovno smo se nagnuli pa ustali. Ne trebate se potpuno naginjati. Sada gledajte, da bi ovaj pokret bio ispravniji, priđite isto tako s gumicom idete. Ne obazirite se na prolaznike. Priđite zidu. Udaljenost, pa evo, ne veća od duljine stopala do zida. Otprilike duljina stopala, a udaljenost ovisi o debljini vaše stražnjice koliko trebate odstupiti. I sada stražnjicu naslonite na zid. Evo,
Noge će se već malo saviti zbog toga. I sada raširite koljena i odavde se nagnite naprijed. Nagnite se, držite koljena u tom raširenom položaju, vratite se natrag. Još jednom se nagnite, ustanite. Nagnite se, ustanite. Cijelo vrijeme su vam koljena pod opterećenjem i idu u stranu. Ako ne ide baš najbolje, pokušajte malo niže. Možda će malo niže ići bolje. Opet naprijed, pa nazad. Naprijed, nazad. Neka se donji dio leđa malo savija, nije ništa strašno. Ako se jako savija, pokušajte staviti noge malo dalje. Ponovno raširite, nagnite se naprijed. U tom položaju malo ostanite. Ovdje će vam se i donji dio leđa naprezati kako treba, a i mišić stražnjice će biti u tonusu, držat će ga. Ovo je prva vježba. Nekoliko serija, nekoliko ponavljanja. Drugo, jednu nogu stavljamo unazad, drugu naprijed. Opet stražnjicu naslonimo na zid. I radimo isto to. Samo sada će isto to kretanje raditi vaša koljena. Samo sada će jedna noga biti ispred, a druga iza. I naginjemo se ovako naprijed. Nagnemo se, vratimo se. Nagnemo se, vratimo se. Cijelo to vrijeme guma mora biti zategnuta. S jedne i s druge strane. Ustali ste, stražnjicu ste naslonili na zid, rastegnuli ste. I nagnuli ste se naprijed. Naginjemo se naprijed kada vam je jedna noga ispred. Naprijed se ne naginjete ovdje, u sredinu, nego bliže ovoj nozi. I ona vam na taj način, evo, zategne elastičnu traku. Ovdje ste se nagnuli tijekom ove vježbe. Ovo nam je prva faza vježbi. Druga. Uzimamo još jednu elastičnu traku. Pričvršćujemo je na vrh. Stajemo u isti položaj, kao što smo radili u zid kada su nam noge bile u istoj liniji. Uzmemo elastičnu traku i ovako je pritisnemo u sebe. Povučemo u stranu prema nozi. Elastičnu traku rastegnemo i sada se naginjemo naprijed. Nagnuli smo se naprijed. I elastična traka nam se naravno ovako zategnula. Vidite, ovako smo se nagnuli. I polako se vraćamo natrag. Još jednom, nagnuli smo se. Ako se elastična traka slabo zateže, možete čak i malo ispružiti ruke. 1 i vratili smo se u uspravan položaj. 1. Dobro, 2, tako je, 1, tako je, 2. Evo, onda ste drugu nogu stavili naprijed. Isto tako, isto ste napravili. Može ovako, može onako. Glavno je da se pojavi ovaj otpor. Zatim ste se malo odmaknuli od zida. Isto tako, da bude veći otpor, nagnuli ste se naprijed. Znači, možete biti sasvim blizu zida, a onda se možete malo udaljiti. Pogledajte što vam više odgovara. I u tom položaju možete zatim malo niže vježbati te pretklone. Što se događa u tom trenutku? U tom trenutku kada je i ova guma na vrhu također zategnuta. Evo ovdje unutra. Potrebna je crvena boja. To je unutra. Ovaj iliopsoas mišić također počinje raditi. Ona ima veliku ulogu u stabilizaciji donjeg dijela leđa. Eto. Dakle, prijatelji, sada. Nakon toga, kada ste radili ove vježbe, trebali ste naravno prije tih vježbi provjeriti kako ste se saginjali prema naprijed. Zato smatramo da ste provjerili. I sada usporedite. Eto, pokušajte napraviti isti taj pretklon. Pokušajte kao da skupljate gljive, bobice. I pogledajte koliko je ovo udobnije. Na taj način, prijatelji. Sada su vaši glutealni mišići i leđa spremni za radove u vrtu i oko bobica. Svoje komentare svečane oduševljene. Molim vas, opišite dojmove u komentarima. Brojne vježbe također su dostupne putem poveznice u opisu. Tijekom 2 dana svakome tko stigne u sljedećih 5 minuta pogledati poveznicu u opisu, do novih emisija.